Dragi gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Igor Oslić, a vi gledate Pravo pitanje. Evo što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Obilazak gradskih četvrti Gornja i Donja Dubrava. Uoči 37. sjednice Zagrebačke gradske skupštine održani još jedni akti gradonačelnika. Kriza zagrebačkih ugostitelja. U gradskim četvrtima Gornja i Donja Dubrava u tijeku su brojni radovi. U mjesnom odboru Dankovec radi se na izgradnji vodoopskrbne infrastrukture, dok je mjesni odbor Studentski grad dobio uređeno dječje igralište. U Gornjoj Dubravi provode se aktivnosti u okviru vanrednog održavanja nerazvrstanih cesta. U gradskim četvrtima Gornja Dubrava i Donja Dubrava radi se punom parom. U ulici Kneza Branimira gradi se nova plinska stanica koja će biti u vlasništvu Zagrebačkog električnog tramvaja. Trenutno u Zagrebu, odnosno u ZET-u je 76 plinskih autobusa. U tijeku je nabava još 15 plinskih autobusa, objavljen je javni poziv. Znači, mi u biti pokušavamo ekološki što više djelovati na onečišćenje grada Zagreba i s tog razloga nabavljamo plinske autobuse. Ovdje ova plinska stanica u tijeku su, izvršeni su radovi na kanalizaciji, micanju stare kanalizacije, instalacijama vodovodnim, plinskim instalacijama, znači ono praktički svi radovi ispod zemlje. Strojarski i elektrotehnički radovi te montaža opreme očekuju se krajem ove godine, a u travnju 2021. ishodit će se sve dozvole kako bi se krenulo s punjenjem autobusa. Mi svakodnevno znači nastojimo povećati broj linija za naše građanstvo. Tu je ovo najistočnije spremište ZET-a i nama je u interesu kako povećavamo broj linija da isto tako smanjujemo i zagađenje. U mjesnom odboru Dankovec u tijeku su radovi na izgradnji vodoopskrbne infrastrukture. Projekt je pripreman 2,5 godine. Radi se o projektu izgradnje precrpne stanice na Šlevečkoj cesti, izgradnje gotovo 7 km vodoopskrbne mreže i iza nas izgradnje same vodospreme na vrhu Svete Barbare. U konačnici će sa tim projektom vrijednim gotovo 14 miliona kuna plus PDV na 15 km mreže svi korisnici konačno dobiti zdravstveno ispravnu vodu sa tlakom koji će moći održavati sve uređaje u obiteljskim kućama. Kao pripremu za ovaj veliki projekt kojeg se očekuje završetak koncem 2021. godine, vozeći se ovdje na Čučerskoj ste možda primijetili da se radi rekonstrukcija magistralnog cjevovoda DN225 od oporovečkih majdaka, odnosno od naše vodospreme do same Jelševečke gdje će biti smještena precrpna stanica. I napokon će se riješiti pitanje opskrbe pitkom vodom, što je iznimno za gradsku četvrt u cjelini i za naše sugrađane na ovim područjima koji ovdje žive u neposrednoj blizini. Kod Međašne ulice na broju 16 uređeno je dječje igralište. Šarena oaza koja privlači velik broj djece koja žive u obližnjim naseljima. Mislim da u Zagrebu rijetko koje igralište je posjećeno tako kao ovo. Da ste došli prije 10-15 minuta, ovo je sve, vidite po ovome kako je iscrtano, tu dolaze djeca iz dječjeg vrtića i Studentskog grada i dolaze korisnici, zapravo ovi iz Centra za autizam. Voditelji dolaze s tom isto. To su već više, ima i djeca, ima i starijih i to. Oni su maltene svaki dan ovdje jer tu im odgovara zato što je to lijepo ograđeno, uređeno je, Zrinjevac to održava uredno i čisto. I svi su jako zadovoljni, a posebno ljudi koji stanuju baš u ovom dijelu. Uz Studentski grad, bogatiji za dječje igralište, postali su i u mjesnom odboru Granešinski novaki. I evo 2017. godine krajem je parkić je napravljen, vrijednost radova je nekih 386 tisuća kuna. Svakodnevno imamo puno djece koja se tu igraju i ovoga, djeca su zadovoljna da su napokon dobili jedan parkić u našem mjestu da se imaju di igrati.
U Gornjoj Dubravi provode se aktivnosti u okviru izvanrednog održavanja nerazvrstanih cesta. Nalazimo se na ulici Žuti Brijeg, u dužini 1200 metara cirka se radi rekonstrukcija ulice. Prije toga same rekonstrukcije vodovod i odvodnja su napravili rekonstrukciju odvodnje i vodovodne mreže, tako da će ova ulica kad se uredi biti iznimne važnosti za gradsku četvrti i za dva mjesna odbora, jer je u neposrednoj blizini osnovna škola Žuti Brijeg, što je vrlo bitno za opće za ovo područje. Tijek svih radova provjerio je na licu mjesta gradonačelnik Milan Bandić, koji je tom prilikom najavio kako neće stati s obilascima. Obilazak terena i rješavanje problema nema alternative. Prošli tjedan smo završili obilazak svih 218 mjesnih zajednica. Danas smo obišli 14 vijeće gradske četvrti, ostala su nam još 3-5 kada obiđemo i sve četvrti. Onda idemo drugi i treći krug, znači dok ne utvrdimo gradivo. Vi nemate pojma koliko znači obilazak i na licu mjesta da se uvjerite što štima i što ne štima. Ima dobri stvari, ima dobre komunikacije između mjesta odbora, vijeća gradske četvrti, ureda, trgovačkih društva, vlasništvo grada, ali ima i neodgovornosti i neozbiljnosti. Da bi to otklonili i sveli na minimum, prvi čovjek grada je odlučio prije 2,5 mjeseca ta tri kruga obilazaka, a to radim već 19 godina. Punom parom radit će se i u ostalim gradskim četvrtima, a da bi sve bilo pod kontrolom, čelni čovjek grada vršit će redovite obilaske istih. Sutra će se održati 37. sjednica Zagrebačke gradske skupštine. Uoči sjednice, gradonačelnik Zagreba Milan Bandić održao je konferenciju za medije Akti gradonačelnika, te iznio pojedinosti o točkama najavljenog dnevnog reda. 37. sjednica Zagrebačke gradske skupštine biti će održana online prijenosom. Sve to zbog trenutne situacije s koronavirusom u glavnom gradu. Najavljeno je 58 točaka dnevnog reda. Što se mene tiče, gdje će mi instalirati tehniku, ja ću biti. Gdje je uživo, ja bi bio tamo gdje bi bila uživo. Ali sad ako je online, čuo sam da je online, bit ću ovdje ima skupštine na pitanjima i odgovorima. I tehnika će biti tako da ću biti u komunikaciji sa uvaženim zastupnicima. Evo, i meni je žao što se ne vidimo. Ja bih volio da je to uživo. Ali je tako kako je. Koliko korone je u Zagrebu. Danas je 400 manje nego jučer. Da, jučer je 400 manje nego prekočer. 558. A 973 je bilo u subotu. Ali je to još uvijek velika cifra koja kulminira. Ne znam ko je od zastupnika u koroni, ko nije, zašto je online, zašto nije. Predsjednik i profesor Prgomet će vam meritornije odgovoriti na to pitanje. Ispričavam se što ne mogu dati odgovor na to. Najavljena je kao točka dnevnog reda ublažavanje negativnih posljedica za ugostitelje i obrtnike na području grada. Na novinarsko pitanje gdje će grad pronaći novac za to, gradonačelnik je odgovorio. Covid i potres su dva prioriteta za koje će novaca biti. A na direktno pitanje odakle novci, od onih 900 milijuna kuna fonda izravnanja koji uplaćujemo 15 godina diljem Hrvatske. To su gradski novci, porezni obveznika grada Zagreba, i očekujemo od Vlade Republike Hrvatske da to pošteno sada ne uzima gradu Zagrebu. Eto odakle novci. Iz fonda izravnanja koje mi 15 godina financiramo nerazvijene diljem Hrvatske. A sada kad je Zagreb u covidu, kao i svi, u potresu sam i u poplavi sam, poštenje nalaže da nam se to ne uzima. I odakle novci. Znači, za covid i potres će biti novaca. I za, ne samo to, nego i kapitalne projekte, o tome će biti riječi više idućih dana, poput Janinskog mosta, produžene Branimirove i još nekih projekata, kao i za stečena prava, sva ona koju uživaju. Naše
roditelji odgajatelji, naši umirljenici i naši klinci u vrtićima i naši školarci. Kako će se to provesti, podrobnije je objasnila i pročelnica Gradskog ureda za gospodarstvo Mirka Jozić. Prijedlog naš je da se znači osnuje trgovačko društvo koje bi Grad Zagreb bio 100% vlasnik. U temeljni kapital trgovačkog društva unosi se zemljište čija vrijednost je procijenjena i potvrđena na povjerenstvo 155 milijuna 420 tisuća kuna. Cilj je da se taj donjogradski blok revitalizira, ali bez da se koriste sredstva iz proračuna Grada Zagreba koja će nam itekako trebati za druge svrhe u narednom razdoblju. Iz tog razloga plan je raspisivanje javnog poziva za traženje investitora koji bi dokapitalizirao postojeće društvo. Cilj toga je ravnoteža između javnog i privatnog interesa. Novinari su gradonačelniku postavili pitanje koliko je grad potrošio na vanjske suradnike i kako funkcioniraju pojedini ugovori. Ne znam koliko je grad potrošio na ugovore o djelu, ali svaka kuna ili lipa koja je potrošena na bilo koji stavku u proračunu, Ured za financije će vam dostaviti. Prema tome ne vidim tu nikakvih problema. Točno, do lipe. Jel, bitno je da je sve suglašeno sa propisima i da je to manira dobro gospodara. Koji ugovor o djelu, koji iznosi, koliko novaca, Ured za financije će vam dostaviti pismeno. Da ja ne bih slogao. Znam samo da su ugovore o djelu potreba i da su iznimni. Zašto, to ćete dobiti pismeno. Na dnevnom redu će se naći i točke poput prostornog plana Zagreba, fond za obnovu, davanje u zakup površina javne nabave. Kako će se sjednica odvijati i koje će točke biti izglasane, preostaje nam vidjeti na nadolazećoj online sjednici Gradske skupštine. Gradonačelnik Zagreba Milan Bandić zajedno sa suradnicima u razgovoru s predstavnicima ugostitelja pokušao je pronaći rješenje kako ublažiti gospodarsku krizu koja ih je zadesila. Naime, samo vlasnicima cateringa promet je pao za 80%, a očekuje se da će biti i u još većem minusu. Ključ u bravi surova je realnost mnogim ugostiteljima. Korona kriza, osim po zdravlju, udarila i na gospodarstvo. U nadi poboljšanja situacije i pomoći ugostiteljima održan je sastanak između gradonačelnika Milana Bandića, njegovih suradnika te predstavnika ugostitelja i obrtnika. Gradonačelnik nam je tražio da se produži na skupštini mjere po pitanju ugostitelja i obrtnika u vidu neplaćanja najmova, u vidu smanjenja komunalne naknade 30% i oslobađanja plaćanja javnih površina. Dok smo mi došli još sa jako puno prijedloga i dobili smo ih sve, tako da s te strane mi smo došli tražiti još da se ukine porez na potrošnju u narednom periodu, što je izrasto veliko opterećenje jako puno gostelja, da se smanji na nulu, što će koštati par milijuna kuna proračun Grada Zagreba. Nama je to izrasto velik teret, nama će to puno pomoći u narednom periodu. Ugostitelji su zatražili i da se na terase ugostiteljskih objekata postave pultovi na kojima će se moći pripremati hrana izvan prostora restorana ili kafića, a gosti bi ju mogli pokupiti bez ulaska u zatvorene prostore. Načelnik nam je tražio da se produži na skupštini mjere po pitanju gostelja i obrtnika u vidu neplaćanja najmova, u vidu smanjenja komunalne naknade 30% i oslobađanja plaćanja javnih površina. Dok smo mi došli još sa jako puno prijedloga i dobili smo ih sve, tako da s te strane mi smo došli tražiti još da se ukine porez na potrošnju u narednom periodu, što je izrasto veliko opterećenje jako puno gostelja, da se smanji na nulu, što će koštati par milijuna kuna proračun Grada Zagreba. Nama je to izrasto velik teret, nama će to puno pomoći u narednom periodu. Najnovije propisane mjere od 4 kvadratna metra po čovjeku, gdje se ne specificira na koje ljude se to odnosi, u ugostiteljskim objektima, kažu, dovele su do dodatnih gubitaka. Pa ovisno tip objekta je pad od 30 do 70%. Znači, ono što je ključno da moramo biti svjesni da je u ugostiteljstvu izrazito složen posao i ne može svaki se tip objekta svrstati u jednak pad. Ono što vjerujemo sada da će cateringu koji ima 85% pad će sad biti 95% pad. Jer oni nemaju uopće više okupljanja i njima je otkazano apsolutno sva događanja.
Ugostitelji su od grada zatražili da na sljedećem adventu najpoznatijoj zagrebačkoj manifestaciji organizaciju preuzmu u svoje ruke. Tako advent po prvi puta ne bi trebala organizirati turistička zajednica grada Zagreba, nego naši ugostitelji. Mi želimo, znači, uspostaviti komunikaciju sa stožerom epidemiološkim, sa svima na način da se taj advent disperzira, to je naš bio prijedlog koji ćemo naravno suglasiti svi zajedno, da se disperzira na puno malih lokacija po kvartovima i da se napravi na način da nema, ajmo reći, nakrcavanja ljudi u javnom prijevozu i ostalim stvarima gdje je bilo rizično da se ljudi mogu zarasti. Što znači da ćete praktički doći advent pred vama pred kuću. Gradska pročelnica Mirka Jožić iznijela je rezultate dogovora. Pored oslobađanja od plaćanja zakupnine, građevinskog zemljišta i otvorenih javnih površina za postavljanje terasa za ugostitelje i poslovnih prostora za obrtnike, smanjujemo za 30% komunalnu naknadu i evo danas na prijedlog ugostitelja ćemo dopuniti ovu odluku ili jednu drugu koja se tiče poreza lokalnih jedinica za porez na potrošnju, da ga ne naplaćujemo do daljnjeg. Ova odluka predviđena je do 31.12. ove godine. Premda će odluka na snazi biti do kraja ove godine, ugostitelji se nadaju njezinom produljenju do travnja sljedeće godine. Nakon velikih kiša, stanovnike ulice Šestinski Dol dočekalo je neugodno iznenađenje. Nakon što se u njihovoj ulici izgradio javni kanal za oborinsku odvodnju, njihove su kuće ipak pretrpjele štetu. No, uz pomoć gradskog zastupnika Tomislava Stojaka, sanacija tek izgrađenog kanala ipak je započela. U Šestinskom je dolu prije otprilike 3 mjeseca izvršena izgradnja javnog kanala za oborinsku odvodnju, no ta sanacija u ulici je dovela stanarima samo probleme. Obilne kiše uzrokovale su velike materijalne štete stanovnicima Zagrebačke ulice Šestinski dol. Kanal nije odradio svoju primarnu funkciju. Meni je izuzetno drago radi sugrađana, radi stanara Šestinskog dola, da smo ipak malo bliže konačnom rješenju njihove muke. Žao mi je da osobno nisam mogao i ranije pomoći jer jednostavno nisam znao za problem. Saznao sam za njega zahvaljujući kontaktu jer su me stanari kontaktirali tek prije niti 10 dana kada su me pozvali, zamolili da im pomognem. Dakle, moj svrha postojanja gradskog zastupnika aktivnosti su da pomaže sugrađanima u rješavanju problema da bi bolje živjeli. Dakle, čim sam doznao taj problem, čim sam došao gore na Šestinski dol vidjeti o čemu se radi, bilo mi jasno da je ovdje VIO, odnosno Zagrebački holding, odnosno oni koji su radili taj posao novog javnog kanala, da su potpuno pogriješili, da je potpuno nerazumno zašto nitko ljudima sa Šestinskog dola u 3 mjeseca praktično nije htio pomoći. Nije mi bilo teško odmah kontaktirati odgovorne u gradu, zvati gradonačelnika, slati mu hitan dopis kao i VIO, da ih molim da poduzmu konačno da se napravi posao kako treba, da ljudima se dalje ne uništava njihova imovina. Pa je tako Tomislav Soja gradonačelniku Zagreba Milanu Bandiću poslao pismo i tražio da se sanira ta nastala greška. Dakle, ovdje je vrlo jednostavno. Dakle, uvijek se mora ustanoviti ako je novi projekt rađen i ako taj projekt nije dobar, a ljudima je nakon 15 godina počela curiti oborinska odvodnja u njihove kuće, što do sada nije bio slučaj, onda je jasno da onaj koji je radio projekt nije dobro napravio projekt. To je vodoopskrba i odvodnja. Ona je naručitelj projekta, ona je ta koja financira taj cijeli projekt i njihovi izvođači radova, firme koje su oni angažirali, su nešto zgriješili. Jer ako 15 godina ljudima nije curila oborinska odvodnja u njihove garaže, stanove, kuće, a odjedanput nakon novog projekta je, znači da je netko nešto zeznuo. I to je vrlo jednostavno. Ja sam pozvao još prošli tjedan, kada smo opet došli na teren, kada su došli predstavnici vodoopskrbe i odvodnje i iz mjesne samouprave, rekao sam, ljudi, dajte priznajte, ako ne javno, barem sebi grešku da ste ju napravili u projektu i sanirajte to da što prije pomognemo ljudima. Evo, ja se nadam da su sada shvatili, jer su bageri danas došli kako je rečeno i da ćemo kroz 10 dana, maksimalno 2 tjedna, kako je rečeno da će sanacija biti gotova, da naši susjedi i sugrađani na Šestinskom dolu više neće imati problema sa gradskom oborinskom vodom. Pa su tako 3 mjeseca nakon što se izvršila izgradnja, sada počeli radovi na sanaciji. Bageri su stigli, radi se i ja se nadam da se nećemo više morati vidjeti po principu vreća, da će se te vreće maknuti i da ćemo mi konačno početi živjeti kao što smo živjeli proteklih 17 godina. Trenutno se izvode radovi, te su stanovnici svoje vreće, koje su ih štitile od vode, mogli i maknuti.
počela se piliti cesta, kontaktirali smo sa nekima od izvođača, odnosno sa ljudi na terenu, da će se raditi bajpasi, da će oni to nešto premostiti, priključiti, preključiti, nemam pojma kako to ide. U svakom slučaju nadamo se da će ovaj puta znati što rade i napraviti tako da više nećemo imati probleme. Oni jako dobro znaju zašto je došlo. Došlo je sigurno zato jer su radovi loše izvedeni. Da li su loše izvedeni radovi ili je loš projekt, jedno od to dvoga je, nitko naravno neće priznat što je, jer svi od toga peru ruke, ali nemoguće je da je sve napravljeno po PS-u kako oni kažu, a nakon završenih radova smo mi imali tako strašne probleme. I koje oni sada na kraju krajeva saniraju, jel? Pa tako, nakon prve izgradnje javnog kanala za oborinsku odvodnju, stanovnici Šestinskog dola, pa i sam Tomislav Stojak, nadaju se kako će sanacija biti obavljena na razini i kako više nitko neće imati problema. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Zajedno smo ponovno za tjedan dana. Ostanite dalje uz program Mreže TV Zagreb. Doviđenja.